Od sada, uživo na YouTube-u možete pratiti naše emisije. Pridruži se Face Premium programu na našem YouTube kanalu. Vrlo je rogobatna, opšta, neprimjerena rečenica umro je poznati taj i taj. Nije primjereno reći da je umro poznati glumac Dragan Jovičić, već je ispravno kazati da je otišao prvak drame Kamernog teatra 55, umro je u godini 66. Kada se pojavio u TV serijama Porobđije i Kože, tako mlad, lijep, talentovan, uz vrhunske, a odlazeće prvake poput Rejhana Demirđića, odmah je postao to što je i ostao. Prvak. Umjetnik vrhunski. No, taj čovjek nikada nije htio da bude zvijezda. To je fenomen o kojem bi trebalo da pišu oni koji su s njim radili. Umjesto filma, popularnosti, slave u kojoj je već bio, zvijezdanog neba, on je izabrao pozorište, teatar. U našoj zemlji, u toj umjetnosti, ne bivaš zvijezda, osim za one koji znaju šta je ta umjetnost. Dragan Jovičić je bio prvak, zvijezda u sjeni, sukladno njegovom karakteru, skroman, svetac u teatru, sveštenik teatra, čisti umjetnik. Takve rijetke poput njega, da bi gledao, moraš otići da gledaš. Znam ljude koji su predstavu Aj Karmela zbog njega gledali desetine puta, a Dragan ju je odigrao sa Selmom Alis Pahić za 21 godinu stotine puta. Zaboravilo se. Bio je najbolji kada je bilo najteže. Bio je dobrovoljac armije kada je počeo rat, napad na Bosnu i Hercegovinu. Čisti Bosanac, antifašista, topao. Dino Mustafić kaže ovako, otmjen, aristokrata, gospodin glumac. Inače, rijetko je davao intervjue, klonio se medija, ali kada bi progovorio, tek bi se vidjelo njegovo obrazovanje, stav, gard, razumijevanje, ali i ogorčenost. U posljednjem intervju u Avazu, povod je bila Mostarska Liska, festival, Dragan, koji je cijeli rat bio u Sarajevu, kaže ja sam 94. godine došao u Mostar, sve vrijeme sam bio u Sarajevu, u kojem je bilo veoma teško, ali nas je teško pogodilo to što se dogodilo s Mostarom i mostom. I morao sam doći da ga vidim. To je mene teško pogodilo i onda sam na neki način izgubio vjeru u tom vremenu, u čovjeka, u ljudskost. Mislio sam da smo greška, da je čovjek greška evolucije. Dotle je to došlo. Mi smo u opkoljenom Sarajevu, bez struje, vode, bez ičega, odigrali 28 premijera. Dakle, toliko je bio bitan taj duhovni otpor zlu oko nas, koji nije dozvolio da pokleknemo, da spustimo glavu. Mi smo sačuvali i umjetničko i ljudsko dostojanstvo. Mi nemamo razumijevanje od ljudi u vlasti, jer radi se o tome da su došli neobrazovani ljudi, ljudi koji ne posjeduju znanje, ljudi koji posjeduju jedino oholost, bahatost i drskost. I sve ono što sve moguće monoteističke vjere osuđuju kao najveći grijeh. Oni koji su vjernici to najviše koriste. Baš je briga za ove ruševine ovdje, baš je briga za početelj. A niko nama neće pomoći sa strane. Dakle, ove riječi Dragan nije pisao, već izgovarao onako napravu u intervju. Onaj koji ovako priča u intervju, koji nije pripremljen, onaj koji inače ne daje intervjue, je vrhunski intelektualac. Treba sklopiti ove rečenice. Prvak, a ne poznati glumac. Njegov izgovor, dikcija čistog bosanskog jezika bi trebalo u školama da se izučava kao primjer jezika koji je izgubio svoje specifičnosti, boju, ton, akcenat, mekoću i mehkoću. Laka ti zemlja bosanska, draga.